Osječani su nakon tri odigrana turnira prvi u skupini Sjever, a prvi su i u ukupnom poretku i imaju realne izglede boriti se za naslov prvaka do samog kraja prvenstva. Osječani su, kažu, čak iznenadili i sami sebe jer imaju najbolju obranu u ligi sa samo 5 primljenih touchdowna do sada. Uvertira u ovu sezonu je bio kup prošle godine koji smo osvojili i jednostavno kolega Matej Milohne i ja smo odlučili ove godine promijeniti totalno koncept i napada i obrane i uspjeli smo dobar posao odraditi. Nakon tri turnira, evo prvi smo i na ukupnoj tablici, ali ona bitnija tablica je na grupi Sjever gdje smo prvi, imamo 4 pobjede i 1 poraz. Jedan poraz je zapravo nesretan, izgubili smo 6-0, odnosno to je nogomet žargonom 1-0, i to neki zalutali metak je ušao, zaista napeta utakmica, ali vredi napomenuti da smo imali tu izostanke neke zbog nekih obaveza igrača, ali nećemo sad takve stvari spominjati, imamo stvarno realne šanse ove godine, vjerujem da smo svakako u finalu. Recept za uspjeh do sada je, vjeruje i sam Ljubas, to što je momčad konačno ostala na okupu od prošle sezone, a i on se sam vratio na teren nakon ozljede. Klub su svake godine napuštali igrači, a sada je već se to po igri vidi stvorena ekipa za naslov prvaka. Imaju jednu titulu Osječani već u juniorskoj konkurenciji, te trofej u kupu seniora, a sada nedostaje samo još i naslov prvaka kod seniora. Nadamo se svi u klubu tome jer zaista imamo realne šanse. Evo moram napomenuti, zadnje 4 godine prvak je bio Split, mi smo ga uvjerljivo pobijedili na prošlom turniru. Znači Split se ne dobiva lako, iako su imali, to moramo napomenuti, par izostanaka, ali unatoč tome bili su jako čvrsti i tvrdi, ali uspjeli smo ih pobijediti. Neću reći s lakoćom, bilo je mučenja, na poluvremenu je bilo 6-0 za nas i onda na kraju 20-6. Evo, to je sam pokazatelj koliko dobro radimo i igramo ove sezone. A taj dobar rad i igru mogu vidjeti svi ljubitelji ovoga sporta i gledatelji već u subotu na igralištu Elektre. Naime, Osijek je domaćin interdivizijskog turnira gdje će na dva terena biti odigrano ukupno 8 utakmica. Uz hrvatske klubove bit će gosti ponovno i ekipe iz Sarajeva i Kočevja, a Kenonsi prvi susret igraju s Dubrovnik Sharksima od 11 sati.